Da li se isplati kupiti poljoprivredno zemljište kako bi postalo građevinsko, da li se isplati kupiti poljoprivredno kao investiciju i tako dalje, da li se može platiti da mi moje poljoprivredno zemljište postane građevinsko, evo, to su zadnjih 5 dana, mislim su to jedno te isto pitanja, ne? Pa ajmo odgovoriti ono koliko ja znam. Prvo i osnovno, ona zemljišta koja se nalaze daleko od mjesta, daleko od građevinske zone, stambene zone nekog mjesta, koje su u šumi, koja su u nekakvim legaliziranim područjima, jako teško, u stvari nemoguće da će vam neko to urbanizirati. Prvo i osnovno, zahtjev vi možete predati općini da vam se nešto urbanizira, to vas ne košta ništa, ali da će vam se to usvojiti jako teško. Tako da u tim dijelovima nećemo niti diskutirati. To što vam neko kaže da će to biti, nemojte slušati. To što je van građevinskih zona, jednostavno općina vam to neće urbanizirati i vjerojatno, tako da to nemojte baciti pare na takve investicije, jer na poljoprivrednom zemljištu, to jest šumama, ne možete ništa legalno raditi i to sve što radite, to je sve rizik i velike su kontrole i sad se priprema novi zakon, tako da zaboravite to. Eto, znači, nema lake zarade. A kako općina donosi proširenje građevinske zone? Znači, prvo i osnovno, gledaju vam, ima više faktora, ali ajmo reći, najbitna dva su vam koji broj stanovnika ima u tom naselju sa prebivalištem. Znači, znamo da u Istri sve manje ljudi koji imaju prebivalište ovdje, da su većinom počeli biti stranci. To je jedna stvar. I druga stvar, ono što se sada desilo, da ima jako puno građevinskog zemljišta koje je neuređeno. To znači da nemaju pristupa. Desilo se to da se godinama nisu radili prostorni planovi i jednostavno našla se situacija da imate građevinsko zemljište opkoljeno kućama i nema pristupa. Znači, svi jedino sa helikopterom možete doći na takvo zemljište, ono je građevinsko, ali nema legalan pristupni put i nikad nećete moći na tom zemljištu graditi. Sada da bi općina znači, daje uvijek predlog ministarstvu da im odobri proširenje zone. Ministarstvo uvijek gleda koliko je tih neizgrađenih građevinskog zemljišta i toj općini dodjeljuje nekakvi, vjerojatno, postotak proširenja, koliko oni mogu to proširiti. Ili, ono što znam, pretpostavljam da će se desiti, jako puno općina imate tih neizgrađenih zemljišta, morat će to maknuti kako bi te koeficijente i taj postotak prebacili na neka nova zemljišta koja su uređena. A ono što će općina uvijek gledati je, gledajte, ako općina ide urbanizirati nekako zemljište, moraju urediti put. A to jako puno danas košta. Evo, mi smo danas u Peroju, mislim da je na nekih, 150 metara, doveli kompletnu infrastrukturu, voda, struja, kanalizacija, asfaltirali smo, javna rasvjeta, došla je cifra nekih, ja mislim, 600-700 tisuća. Tako da, to nisu male brojke. Tako da općina vam neće urbanizirati zemljište na kojem već se sada vidi da su pristupni putovi problematični, da su uski i tako dalje. Pritom pristupni put vam mora biti 5,5 metara širine plus barem s jedne strane nogostup. Tako da ako kupite nekog zemljišta, ako zadovoljava takve uvjete i da je stvarno na granici građevinskog zemljišta, to se isplati. Kada će biti, ne zna se. Znači morate predati zahtjev u općini i moliti jednostavno Boga da vam se to urbanizira. To vam niko ne može jamčiti, to je stvarno lutrija ako kupujete. Tako da, nedavno sam dobio, ne znam, uz more, čovjek me pitao da li će to biti, znači to sigurno neće biti nikad, negdje Kavranja, mislim da je ili Peruški. Taj pojas, to je sve šuma i tamo jesu legalizirane kuće, ali to, rekao sam prije, to što je legalizirano ne znači da će ponovno biti. Tako da nemojte nasjesti na to da će biti opet nova legalizacija, to je još jedan problem koji sam uočio gdje ljudi kupuju ta poljoprivredna zemljišta i određene osobe im garantiraju da će biti legalizacija. Neće biti legalizacija jer po meni nema logike da bude. Ono što ide sada
ide promjena zakona o gradnji gdje će se samo produžiti mogućnost predaje zahtjeva za sve one nekretnine koje su izgrađene do 2011. Znači vidljive su sa Google-a, sa mapa da su izgrađene tada. Sve ovo nakon toga nećete moći legalizirati. Eto, to je to. Pamet u glavu i nema lake zarade. Pozdrav iz Marisa Lalješa. To je to.